Sama je trener Zrinjskog Sergej Kirović, trener prije se nego što se osvrnemo na prvenstveni susret s ekipom borca, moramo se još jednom vratiti na Europu, koliko je ovo nesretno ispadanje od ekipe Slovana utjecalo na ekipu, kakva je bila reakcija u slačionici, već ste par dana uključeni u trenažni proces. Pa dobro, bilo je teško, razočaranje, veliko, tako si blizu, a na kraju tako daleko, ali ja sam rekao da mogu biti ponosan na sve što su napravili ovo ljeto. Stvarno, 8 utakmica odigrali na jako visokoj razini. Dokazali smo da BH Liga nije loša, kao što neki govore. Dokazali smo isto da možemo igrati na evropskom nivou, i al pari sa ekipama koji imaju puno više budžet od nas. Život ide dalje, ja sam već sutra se prešaltao zato što od kukanja nema ničega, ne možeš ništa vratiti, možeš samo uzimati pouke i to će nam biti sigurno dragocjeno iskustvo za dalje. Mi moramo nastaviti u ovom tempu igrati, ako budemo tako igrati nema zime, jer za nas je BH Liga najvažnija, zato što bez dobrih nastupa i dobrog plasmana u BH Ligi nema ni te Europe. Već danas idete na utakmicu sa ekipom borca, utakmica se igra u Novom Gradu. Kakva su očekivanja od utakmice s ekipom borca koja nije dobro otvorila sezonu, došlo je i do promjene u stručnom stožeru, Vinko Marinović preuzeo je momčad. Pa naravno, sigurno će sad biti mobilizacija, ali inače kad Zrinski dolazi iz bilo kime, uvijek je mobilizacija, tako da očekujem jednu dobru utakmicu natjecateljsku, naravno gdje ćemo mi tražiti svoju šansu da uzmemo pozitivan rezultat. Teren, imam takav osjećaj da nije baš u bajnom stanju, ali morat ćemo se prilagoditi. I će igrači koji su na dispoziciji, neće ići roviti igrači, imamo par koji su osjetili još i tegobe osjećaju od utakmice sa Slovanom, ali nema veze, ima nas dovoljno i smatram da svi koji su zdravi da mogu dati maksimum kako bi ispunili svoj cilj. Jesu li stranci dobili potrebne dozvole za nastup? Hoće li oni biti u kadru, prije svega Zubairu i Mrandići? Marandić će biti u kadru, Zubair još nema boravišnu dozvolu, tako da se radi punom parom na tome, znači Marandić će biti unutra. Kada je u pitanju ostatak Premier lige Bosne i Hercegovine, već su neki klubovi odigrali već 7 utakmica, kako vam se čini, tko bi trebao možda biti i najveći konkurent Zrinjskom u borbi za nastup prvaka? Pa po tablici je to Široki Brijeg, zato što ovi svi ostali su nekako kiksali, Široki drži neku konstantnu, jako teško gubi. Vidit ćemo, mi moramo odigrati svoje odgođene utakmice, nema unaprijed računanja nikakvih bodova, treba ići utakmicu po utakmicu i mi se nadamo da ćemo ovih sljedećih mjesec i pol dana odigrati sve te zaostale utakmice kako bi što prije došli na ravnopravan broj utakmice. Rekli ste da neki igrači neće biti u kadru kojim se nogometašima radi, znamo da Mario Tičinović neće biti još sigurno 2 ili 3 tjedna u kadru, koje sve van struja primjerice za ovu utakmicu sa ekipom borca. Da, upitni su Maglica i Magdić. Još ćemo vidjeti danas i za trening, onda ćemo se definitivno odlučiti koga ćemo voditi, ali pošto nam dolazi već utakmica za vikend, moramo razmišljati o tome, tako da bolje da se liječe nego da forsiramo, jer nema smisla da forsiramo, stvarno imamo na pozicijama po 2 igrača i smatram da će igrači dobiti priliku pa da se dokažu. Koliko je ovim još relativno toplim uvjetima teško igrati utakmicu u terminu od 16:30? Dobro, malo je splasila vrućina, pa isto kao što sam vam rekao, moramo se prilagoditi, bez obzira što smo sad većinom igrali večernje utakmice, ja se nadam da ćemo se dobro adaptirati i da ćemo se dobro prezentirati.